Gavrani premijerno predstavljaju spot za avanturu. Fusion World Music Festival u Splitu okupit će 15 velikih izvođača. More kao stalna inspiracija Hrvoja Hegedušića. Hrvoje Hegedušić premijerno predstavlja More lipše od svih mora. Toplo ljeto, sunčan dan, šetala sam obalom mora. Moje misli tišinu prekida glasan zvuk motora. Skriven u crnoj koži neko daje mi znak da se krene. Prilazim bliže jer i daleko, adrenalin mi teče kroz vene. Avantura, avantura. Po magistrali za društvo bila bi tema prava. Nismo se još ni upoznali, možda dopustim razum da spava. Avantura, avantura. Fusion World Music Festival novi je glazbeni dvodnevni događaj koji se održava u Splitu, a koji će ove godine u dva dana, 22. i 23. srpnja 2022. okupiti najveće hrvatske i regionalne glazbenike današnjice. Najveća festivalska pozornica, vrhunska produkcija, više od 15 najvećih izvođača na jednom mjestu, dva dana i više od 50.000 posjetitelja. Moje sunce, moja bila ružo, oni šta se vole znaju to. Ideja Fusion Festivala je kreirati fuziju najslušanijih i najtraženijih izvođača bez obzira o kojem stilu glazbe je riječ. Petar Grašo, Željko Samardžić, Tonči Huljić i Madre Badeša, Džiboni i Dalmatino samo su neki od izvođača koji će nastupiti na ovom festivalu. I bolje da sam sam sa svojim lukom, što se život sam.
Legendarni šansonjer, skladatelj i glazbeni producent Hrvoje Hegedušić o moru je pjevao i pisao puno puta, a 20 pjesama morske tematike objedinio je i na svojem najnovijem albumu u pjesmama Moj more. Svako malo, uza sve te šansone, svako malo se okrećem prema moru i eto, do danas sam sakupio mnogo takvih morskih pjesama sa morskom tematikom i predložio sam Croatia Recordsu svojim, od kojega se ne rastavljam, od svoje prve singlice koju smo radili još kao vokalni kvintet Hrvoja Hegedušića, davne 59. Dakle, ponudio sam tako jedan projekt i hvala što su to prihvatili. Rođeni Zagrepčanin sa snažnim podravskim korijenima danas živi kraj mora, prema kojem je sklonost naslijedio s majčine strane. Po majci sam zapravo s mora. Moja je majka porijeklom sa otoka Visa. Nono i nonica moji su u Visu, tamo su se našli. Dakle, imam tu morsku jeli, auru koju mi je mama ostavila, a po tati sam eto kajkavac. Naslovnu pjesmu albuma u pjesmama Moj more izvršće na ovogodišnjim melodijama Hrvatskog juga u Opuzenu. Zanimljivo je da je taj tekst napisala Ljerka Hegedušić koristeći fraze i elemente iz svih tekstova koje sam pjevao o moru. Dakle, sve pjesme imaju malo toga. Od svih tih mojih pjesama sastavila je Ljerka sjajan tekst u pjesmama Moj more. Tako da je to ujedno i negdje označeno. Zapravo, kroz taj naslov je zapravo označeno to sve o čemu se na tom CD-u radi. Ipak za prvi singl s albuma namijenjenog svim zaljubljenicima u more, Hegedušić je odabrao pjesmu More lipše od svih mora, čiju premijeru spota gledamo u nastavku. Lipšega od našeg mista, lišega